Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu, evo nalazimo se u Cernu, u malenom svetištu svetog Mihaela Arkanđela. Sada je 3 sata i izmolit ćemo krunicu Božjega milosrđa i molitvu svetog Mihaela Arkanđela. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo na sve vaše nakane. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerovanje, vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi s desna Boga Oca svemogućega, odono će doći sudjeti žive i mrtve, vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujemo Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo Tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo Tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj,
budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj, sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože,
sveti, besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdam se u tebe. Mario, majko milosrđa, moli za nas. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Smiluj se nama i cijelome svijetu, Gospodine. Izmolit ćemo još i molitvu svetom Mihaelu Arkanđelu. Sveti Mihaele Arkanđele, brani nas u boju protiv pakosti i zasjeda đavolskih, budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog što ponizno molimo i ti vojskovođo, vojske nebeske, Sotonu i druge zle duhove što svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao protjeraj. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. S Bogom.